dijelo objavila za djecu. Još jedno dijelo, čiji autor pokojni profesor Vuk Minić, u pitanju su pripovjetke, Andrijana je priredila i ova knjiga je nedavno također objavljena. O ovoj knjizi, o izboru, Andrijana kao priređivač će nam reći nešto više. Zainteresovala sam se za stvaralaštvo dječje književnosti profesora Vuka Minića, prije svega zato što radeći u školi primijetila sam da nemamo mnogo crnogorskih autora za djecu. I imamo veliki izbor literature koja dolazi sa zapada. Koliko ta literatura danas vama draga i prijemčiva, ja ne bih sada o tome da pričam, ali je bilo bitno da u našoj Crnogori postoji neko, odnosno postojao je neko koji je stvarao za djecu. U traganju za knjigama profesora Vuka Minića, nažalost, naišla sam na barijere, zato što je od 4 zbirke pripovjedaka u bibliotekama sam uspjela pronaći samo 2. Tada sam stupila u kontakt sa njegovom porodicom koji su mi dali na ustupak još 2 knjige kojih nije bilo u bibliotekama. Objedinila sam sve 4 hronoloških poredala, a onda sam ih naravno analizirala, uradila predgovor i objedinila kroz jednu knjigu. Ova knjiga imat će i jedan svoj interesantan put, ona nije namijenjena za prodaju. Naime, knjige ću poklanjati osnovnim školama u mjestima u kojima je Vuk Minić živio, radio, stvarao, gdje se rodio. Obzirom da je rođen u mjestu Pašćenje, to je opština Moljkovac, za nekoliko dana bit će upriličena promocija u opštini Moljkovac, gdje ću pokloniti knjige moljkovačkim osnovnim školama, zatim nikšićkim osnovnim školama, jer je radio na fakultetu u Nikšiću. Potom bit ću, da kažem, na putu prema Tivtu, jer ima stan u Tivtu i dobar dio života je proveo u Tivtu, a također i jednu zbirku pod nazivom Među ptičicama napisao upravo iz svog tivatskog stana i ostatak knjige ću podijeliti u podgoričkim osnovnim školama, s tim da ću gledati da to budu područne škole. Kad kažem područne, to znači da su to škole koje nisu u gradu, jer Vuk Minić je bio đak pješak, pješačio kroz planine, kroz snijeg, kišu, susretao se s Vukom, a to su možda još uvijek danas neke scene, recimo, sa kojima se sreću vaši vršnjaci, upravo recimo u ovim gore sjevernim opštinama u područnim školama. Eto, to je da kažem zašto sam objedinila profesora stvaralaštvo za djecu profesora Vuka Minića, da bi djeca mogla da čitaju svog autohtonog pisca i na taj način se najljepše mogu poznati sa svojom kulturom.